Tehnologija u sportu na hrvatski način. Ons Futbol je aplikacija koja je zadivila nogometne trenere širom Europe. Hrvatski tim stručnjaka donio je revolucionarnu analizu igrača i utakmica. Već je koriste u Dinamo i Hajduku, a žele je najveći svjetski klubovi. Jednostavno sam se zaljubio u njega, stalno sam mi u ruci. Ante Cacic je oduševljen. Hrvatska aplikacija koja osvaja najveće svjetske klubove već je neko vrijeme u njegovim rukama. Precizna i detaljna analiza igre, ali i jednostavnija primjena od brojne konkurencije. Kakva je energetska potrošnja, u kojem momentu koncentracija ekipe pada, gdje protivnik uzima posjet lopte dominacije itd. Znači imate stvarno neiscrpan izvor informacije koje mogu biti. Za mene su od velike koristi. Iza svega stoji tim stručnjaka na čelu s bivšim nogometašem Ivano Ilečićem. Tvrdi da za razliku od ostalih, ovaj program ima dubinu. Jedan alat koji sigurno neće pobijediti. Utakmicu sigurno neće prodati nekog igrača, ali da ga trener mora imati kao i u bilo kojoj drugoj firmi, u biznisu. Znači morate moći znati učinke svojih nogometaša da bi se mogli postaviti i planirati daljne utakmice. A Cacic je tako nakon derbija s Hajdukom dobio potvrdu da su brojke bile na strani Dinama ili da je Srđan Andrić imao najviše točnih dodavanja kod gostiju. Srđan Andrić nekih 40, pa ispod toga svi druge. Mislim, to je stvarno podatak koji je nevjerojatno loš za jednu momčad. Dinamu i Hajduku ovaj program već pomaže, a uskoro bi trebao i Slavenu Biliću na Euru. Nakon nedavno predstavljenih pametnih kopački iz Njemačke, ovaj put jedan hrvatski izum za svjetske travnjake.